Dragi učenici prvog razreda, hvaljen Isus i Marija. Danas ćemo na satu vjeronauka obraditi temu koju slavimo ove nedjelje. Zamislite, za 2 dana proslavit ćemo dan naših majki. Majčin dan. Vi ćete kao ponosni sinovi i kćeri svojim majkama učiniti posebnim ovaj dan jednom recitacijom. Nadam se da ti neće biti teško naučiti nešto za svoju mamu, jer ona toliko dobra čini za tebe. Prije nego li započnemo ovaj sat, molim vas da na svome tijelu načinite znak križa. Prekrstite se, kako se kaže u našem narodu. Ne smije se dogoditi da izađemo iz prvog razreda, a da se ne znamo prekrstiti. Dakle, desnom rukom dotakni čelo, pa srce, onda lijevo i desno rame. Na kraju sklopi ručice pokraj srca, izgovarajući u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kad načiniš znak križa na svome tijelu, onda u sebi izgovori kratku molitvicu za svoju mamu. Možda će to biti samo jedan zaziv. Bože, čuvaj moju mamu. Bože, daj da moja mama uvijek bude sretna. Bože, ne daj da se moja mama ikada razboli. Bože, daj da ja budem dobar, odnosno dobra, prema svojoj mami. Sada, kad si se kratko pomolio za svoju mamu, načini ponovno znak križa da budeš sigurna da si se naučio, odnosno naučila prekrstiti. Kao što sam rekla na početku sata, čeka nas jedan zadatak. Možda netko od vas baš i ne voli učiti napamet, ali razmislite malo o radosti koju ćete donijeti vašim majkama kada im u nedjelju ujutro izrecitirate ovu pjesmicu. I razmislite koliko je vaša majka zaslužila da i vi učinite nešto za nju. Jer osim što vam je dala život, donijela vas na ovaj svijet, ona svaki dan čini sve da vama bude lijepo. Budi nas poljupcem, pomaže nam da se okupamo, umijemo i lijepo obučemo. Ne dopušta da ikada budemo gladni. Priprema nam sve ono što volimo jesti. Igra se s nama, pomaže nam pisati zadaću. Zajedno učimo prva slova, prve matematičke zadatke. Kada nešto ne znamo i budemo tužni, mama je uvijek tu da nas razveseli. Poslušajte sada pjesmicu koju sam odabrala da je vi naučite napamet za svoje majke. Mila moja majko, ti crkvice bijela, pjesma mi se tvojim miljem zanijela. Lijepo ime majka usta napunjuje, a pjesma o majci daleko se čuje. Majka obdan bdije, majka za san ne zna, uvijek je brižna, uvijek oprezna. To je moja majka, to sav svijet slovi. Ti nam, mile majke, Bože blagoslovi. Pjesmicu ću još jednom izrecitirati, tako da ja kažem jedan stih, a vi ponovite za mnom. Mila moja majko, ti crkvice bijela. Sad vi. Pjesma mi se tvojim miljem zanijela.
lijepo ime majka usta napunjuje. A pjesma o majci daleko se čuje. Majka obdan bdije, majka za san ne zna. Uvijek je brižna, uvijek oprezna. To je moja majka, to sav svijet slovi. Ti nam, mile majke, Bože blagoslovi. Nadam se da ti se pjesmica svidjela i da je neće biti teško naučiti. Sada da se malo odmoriš od učenja, nasloni se na stolicu i poslušaj jednu priču. Dan prije dolaska na svijet, nerođeno dijete upita Boga: kažu mi da me šalješ sutra na zemlju, ali kako ću tamo živjeti tako malen i bespomoćan? Bog mu odgovori: između mnogih anđela izabrao sam jednoga za tebe. Ali ovdje na nebu ne radim ništa, osim toga što pjevam i smijem se. To mi je dovoljno da budem sretan. Tvoj će ti anđeo pjevati i smijati se s tobom svaki dan. Osjetit ćeš njegovu ljubav i bit ćeš sretan. A kako ću razumjeti što mi govore kad ne poznajem njihov jezik? Tvoj će ti anđeo s mnogo strpljivosti i nježnosti reći sve najljepše i najslađe riječi koje si ikada čuo. Naučit će te govoriti. Tvoj će anđeo sklopiti ruke i naučiti te kako se moli. Čuo sam da na zemlji postoje zli ljudi. Tko će me zaštititi? Tvoj će te anđeo štititi po cijenu vlastita života. Ali ja ću biti žalostan ako te više ne budem viđao. Tvoj će ti anđeo uvijek govoriti o meni i naučiti te kako me uvijek možeš naći, iako ću ja uvijek biti uz tebe. U tom trenutku na nebu zavlada tišina i sa zemlje dopriješe glasovi. Te djetešce u žurbi progovori: o Bože, ako moram sada krenuti, molim te, reci mi ime moga anđela. Ime tvoga anđela uopće nije važno. Zovi ga jednostavno mama. Nadam se da vam se svidjela priča i da ste se odmorili slušajući. Sada za kraj možeš još jednom vratiti video na pjesmicu da još malo ponoviš. Ne zaboravi da je učenje vježba za mozak, a što više mozak vježbamo, to postajemo pametniji. Da čujem, tko to od nas ne želi biti pametan? Nitko. Kao što nitko od vas neće propustiti naučiti pjesmicu za majčin dan. Za kraj sata još jednom načini znak križa, a onda skoči jednom najviše što možeš kako bi pokazao svoju sreću da si došao, odnosno došla, do kraja sata iz vjeronauka. Do sljedeće lekcije ostanite dobro i dobri. Veliki pozdrav od vaše sestre Marine. S Bogom!